Još jedne replike. Kolegice Peović, vi ste istaknuli da ste bili među onima koji su inicirali ovu odluku Ustavnog suda gdje su stavljene neke odredbe poslovnika van snage, želeći tako postići ravnopravnost zastupnika. Vidim da ste vi tu, ali većine kolega koji su s vama sudjelovali u toj aktivnosti nema, pa ne znam zašto ne konzumiraju sad to pravo za koje su se toliko zalagali. A tim stavljanjem odredaba poslovnika van snage ste nas doveli u situaciju da trčimo po stepenicama dolje gore cijelo vrijeme, nas koji smo uvijek na sjednicama, jer ne znamo kako drugačije popratiti to što vi govorite i prijaviti se za repliku. Ja znam da je Odbor za Ustav i predsjednik napravili ono što mogu ovim okolnostima, ali je činjenica da bi bilo makar korektno i minimalno pristojno da oni koji su podnijeli tu ustavnu tužbu sjede ovdje kad su se toliko zalagali za to pravo. Izvolite odgovor. Pa mislim da ste, kolegice Petir, uhvatili jedno od pola sata kada nismo ovdje. Mislim, stvarno zastupnici i zastupnice lijevog bloka ovdje kampiraju, ali ovo što trčite po sabornici nije mi drago, ali to uistinu nije rezultat rada i zalaganja kluba zeleno-lijevog bloka, već stvarno tehničkih stvari koje se moraju riješiti, i tu se s vama slažem, da ne trčite po sabornici da bi nešto replicirali. Ja sam reagirala, dakle, na sjednici kada mi je predsjedavajući oduzeo mogućnost replike upravo zato što sam smatrala da je nedopustivo da bilo koji zastupnik i zastupnica, i tu klubovi ne smiju biti arbitrarni. Znači, ne smiju klubovi arbitrirati koji će, na kraju krajeva, to se naravno zbiva, koji će zastupnici tu biti, ali svi smo mi, bez obzira na klub, izabrani i ovdje moramo imati mogućnost govoriti.